I pozdrav dragi prijatelji moji, dobrodošli na moj kanal. I dobrodošli u moj kutak sobe gdje se šminkam, radim i tako dalje. Evo ovdje kao što vidite, ovdje imamo jedan kofer, ovdje imamo dva kofera, jedan na drugom. Ovdje jednu kutiju prelijepu i tu imamo jednu kutiju mnogo obuće, tu imamo obuću kao što imamo i nutru. Ovdje imamo torbice, imamo češljeve, imamo ovaj sapune, tu imamo isto moju kozmetiku za lice. Također dole imamo sapun, ovo sam napravila novo prirodno nešto. Ovdje je bilo kantriolovo ulje pa sam pomiješala sa pravim maslinovim uljem jako dobro. I ovdje se nalaze tri proizvoda, prirodna maske za lice koje sam ja lično napravila, kao što sam napravila i ovo ovdje za usne. Ovo je parfem za tijelo i mnogo lijepo miriše. To je to maslinovo ulje, ali ja sam ga prelila u kantriolovo malo ulje što je bilo. Prelila sam ga u maslinovo ulje i jako je super za lice. I napravila sam, pošto sam trošila ovu kremu za lice, ja sam snimila jedan video, limun i med. Jako je dobro za lice, za hidrataciju, kao i serum i tako dalje. I ja ga koristim i pre super, meni čak još ima ostale, pošto to ja ne mažem svaki dan, jer nije ok da ne mažemo svaki dan. Pa sam poslije toga mazala ovu kremu od Nevena, univerzalna krema koja je poklonila firma Neven. Također hvala firmi Neven za ovu predivnu kremu sa vitaminom E i super mi je bila i također sam mnogo zadovoljna sa ovom kremom. Ja sam je potrošila i nastavljam dalje. Nakon što sam potrošila ovu kremu, ostavila sam ovu kuticu jer sam imam jedan engleski kanal. Mislim, nije YouTube ni ništa, nego to ti dođe, kako vam rekla, u Gmail, uglavnom dođe mi to i ja gledam kako se šta pravi, sastojci prirodni za kožu, mislim za vašu kožu, za lice, za usne i tako dalje. Pa sam pronašla da mogu napraviti nešto prije ljeta, što je dobro mazati kad za tijelo. A to što je potrebno, potrebno je znači kahva i šećer i sasvim malo soli, da to se sve lijepo izmiša. I potrebna je kahva koja, i potrebna je znači ta kahva, kako se zove, ovaj teljva, i uzmete jednu kaškicu šećera i sasvim malkice soli, uzmite znači od kaškice gore onaj vrh, malo pomiješati uz oto i kad se okupate, normalno sve to lijepo uzmite i namažite svoje noge, tijelo, znači bikini, kako god, ovaj, za ljeto što nam dolazi. Jer nahranjujemo svoju kožu i pravimo tako peeling tijela svoga i tako dalje. Da vam sad ne nabrajam, nadam se da ćete me razumjeti u ovom videu. A što se tiče usana, unaprijedila sam, znači trebala mi je samo kahva, šećer i ulje. To sam izmiješala dobro i stavila sam na svoje usne, držala 10 minuta i saprala. I kao što sam rekla, saprala sam i namazala sam labelo na svoje usne i prezadovoljna sam, znači ja sam napravila ovu jednu veliku bočicu koja je bila prazna, znači očistila, oprala lijepo i namazala, znači imam punu i mažem.
Ovdje gore im je svijeća, također da osvježim znači sobu. Ovdje imamo još jednu svijeću, tu nismo upalili. Ovdje imamo još jednu svijeću, pogledajte. I tu sam upala da mi osvježi znači moju sobu. Ovdje imamo još jednu predivnu torbu. Ovdje imamo znači kremu koja je pri završetku, znači imam pa nema je. Također sam sebi uzela ovu kremu za ruke, pa nisam baš toliko mnogo zadovoljna, ali može proći za sad. Nisam nešto baš zadovoljna sa ovom kremom, ne znam zašto. Jer pronalazim sve moguće kreme za ruke, ne mogu nikako naći kremu za ruke, moj tip kože, nešto mi kaže ne ponosi. Nakon što sam istrošila sva to kreme za lice, prešla sam na ovu kremu od limuna, iako je divna i super. I prije sam je trošila, ali nisam znači svu potrošila, ostalo znači više od pola i obožavam znači ovu kremu od limuna, jako lijepo mriši i super je za lice i čak i za ruke, super, znači ne znam zašto, ali jako je dobro. Ovdje mi se nalaze četkice za šminkanje, ricinusovo ulje i ostale stvari koje ja trenutno držim ovdje. Da se bolje vidim ili ne, evo pogledajte, znači tu sam. Ne snimam sebe zato što mi malo uho pod upalom i ima infekciju. Ovdje sam zalijepila kartu Bosne i Hercegovine. Ovdje se nalazi ruža uz ovaj masto. Ovdje se nalazi šminka. Ovdje moje ogledalce koje ja mogu da privrećem kako hoću. Znači da bude onaj, da ona lijepila neke džiđe. Tako balon gore bijeli, onaj rozi balon je od rođendana prošle godine. Tu imamo kalendar i ovdje imamo šminku i također ovdje imamo šminku, znači šminku imamo na sve strane. Ovdje se nalazi samo malo. Ovdje se nalazi u torbi puna torba kozmetike, kao što je ovdje puna torba kozmetike. I ovdje se također nalazi jedan balon i ovdje bijeli. Ovdje sam zalijepila znači od prošle godine što mi je ostalo naljepnica. Pa sam je zalijepila ovdje. Normalno imam za uspomenu, također ovdje imam dva balona spojita. I tu imam tri balona i tu znači jedan. Mamo gore imamo znači cvijeće, dva mirisa, jelkicu, miris, jednu korpu i od mirisa kutija. Pogledajte, ovdje nalazi se ljubičito mirisno cvijeće, znači jako mrišljivo. I tamo se nalazi veliko srce, malo srce koje piše najboljoj mami. Znači ovo je prazno, ali su original parfemin. Znači, nailazila sam u DM-u i nisam žalila ni marke što sam dala. I nastavljamo dalje, kao što vidite. Ovdje imamo, znači, isto jednu špiglu. Koja, znači, može da se ogledaš i šminkaš, ali ja ne. Pošto imam, i kao što sam rekla, pošto imam svoju malu špiglu i ja sam prezadovoljna malom špiglom. Ovdje imamo jednu novu malu korpicu koju sam uzela i jako sam zadovoljena pošto mogu strpati stvari. Problema i Avon, imamo dva kataloga. Ovo je katalog iz DM-a, ovdje pregledam i vidim šta ima. Ovdje imamo znači narukvice i jedan poseban sat koji je drago. Evo ako, pošto sam završila sa tom kutijom i ovom. Ovdje u ovoj imamo znači sve parfeme koje ja trenutno koristim. Imamo znači kremu, imamo znači kako se zove dezodorant, sapun jedan, imamo male meleme za usne, imamo šnalu, ovdje imamo mala dva šampončića, tako tri, i imamo znači za tijelo,
miris. Ovdje imamo isto body tijelo, za body tijelo. Vamo dole ispod imamo još parfema, ovo je znači Kotic, već ste vidjeli da se nalazi Caladont i dvije četkice kad nekud krenete, da možete strpati, miris za kosu, voda za kosu itd. Ovo je moj šampun, trenutno što sam počela da koristim, kao što sam na jednom videu govorila da koristim Head & Shoulders, pa ću kasnije da počnem ovaj trošiti češnjak protiv opadanja kose, znači ne smrdi, jako lijepo miriše i ne znam, tek sam počela koristiti pa ćemo vidjeti kako će rezultate dati. Ovdje se nalazi baby ulje, jako je super za tijelo da namažete poslije svoga bikinija. Znači kupanje, tuširanje, kako god. Ovo je prvi sapun, znači što operem, stvari, samim perem prvo ruke, posle toga uzimam ovaj, operem znači lice. Kad operem satim lice, uzmem ovaj zeleni sapun Čajevac, namažem ga i držim ga 15 minuta. I trenutno koristim ovaj balzam poslije ovaj šampona za lako raščešljavanje kose. Ali sad, poslije toga više taj ne kupujemo, uzimamo ovaj Genera balzam Hair sa oliven, nešto ulje, tako da oliven. Znači, ovaj smo jedan put koristili i jako je dobar i jako je znači super. Znači, ja sam prezadovoljna sa ovim balzamom za kosu i koristim Rižinu vodu za brži rast kose. Tako, meni je Rižina voda uspješno djeluje, ja sam prezadovoljna Rižinom vodom. Znači, ne možete za preko noći ili za jedan dan da vam naraste kosa, to je nešto nemoguće. Isprobajte, nećete se znači pokajati, znači obožavam, znači ne mogu. Također koristim ovaj antibakterijal tekući sapun za ovaj ruke. I imam ovaj gel, znači jedan mači, uvijek ga nosim za sobom u torbi, vlažne maramice i suhe maramice. Uvijek nosim sobom, znači gdje god da krenem, znači uzmene su. Znači to mi je na prvo mjesto što nosim da mogu ruke, onaj dezinfekciju napraviti. I ovo je jako super i nije skupo, u trgovinama svaki možete naći, ne znam koliko sad tačno para. A također tako i vlažne maramice nisu skupe i nisu ni one suhe maramice, također nije ni skupo onaj gel za ruke koji možete naći u svim ljekarnama, aptekama. Također želim vam pokažem, evo ovako, ovo se ovdje je bilo znači nešto za kuću, nebitno je sad to. Ovo se istrošilo, ja sam ovo oprala šamponom jako dobro. Jako, jako dobro sam znači isprala. I također ovu špricu gore, znači mnogo, mnogo, mnogo. I uspijem u jednu flašu Rižine vode promučkam i onaj prolijem prvu vodu, opet ponovno uspijem u tu flašu gdje ima Riža vruće vode, promočkam dobro i ostavim je jedan dan. Ja ostavim, trebalo bi 3 dana, najbolje 3 dana. I nakon toga uspijem u ovu flašicu tu vodu i špricam svoj kos i jako brzo raste kosa. Znači, preporučila bi svima znači, da probate to. Ovaj se nalazi u torbi isto mnogo parfema, šampona i mnogo brojnih stvari. Ovdje se nalaze isto šamponi, balzamovi, tu se isto nalaze i mirisa u parfem koji još